FIFA je najprodavanija sportska igra ikad, pa je malo čudno što je Electronic Arts uopće nije htio napraviti. Za Amerikance postoji samo jedan nogomet, i to je onaj njihov, američki, tako da je ideja da oni naprave igru o nogometu za kojeg nikog u Americi nije briga naišla na podsmijeh. No grupa entuzijasta nije htjela odustati od te ideje, te su uspjeli uvjeriti čelnike Electronic Artsa da postoji tržište i izvan Amerike. Dobivaju neku sitnu lovu, a zadatak izrade igre dobiva Electronic Arts Canada, mali tim od 10-ak ljudi. Od nogometne organizacije FIFA su htjeli licenzu kako bi dobili pravo korištenja pravih imena nogometnih igrača. No kako u tom trenu ni FIFA nije imala to pravo, u prvoj igri imena su izmišljena ili su korištena imena samih developera. Nakon par mjeseci igra je gotova, a pametnjakovići iz Electronic Artsa se opet guraju tamo gdje im nije mjesto. Toliko sumnje u zaradu igre da žele promijeniti naziv u Team USA kako bi barem u Americi nešto zaradili. Nakon par ohrabrujućih rečenica poput nikog nije briga za američki tim, Electronic Arts odlučuje riskirati i FIFA International Soccer ili ti FIFA 94 izlazi na tržište. Rizik se isplatio jer FIFA u Engleskoj postaje najprodavanija igra godine. Uspjeh je naravno rezultirao novim nastavkom, tako da sljedeće godine izlazi FIFA 95 sa gotovo nikakvom promjenom u grafici, već samo s pravim imenima igrača iz 200 raznih nogometnih timova. Prva velika promjena se događa sa FIFA 96, koja izlazi na PlayStationu, te je jedna od prvih sportskih igara u 3D ruhu. Osim 3D-a, novosti i komentator, igrači su na stvarnim pozicijama, a mogući je ranking te transferi. Sa velikom popularnošću PlayStationa na tržište dolazi dosta novih nogometnih igara, a jedna od njih je i Konamijev Goalstorm, to jest pravim japanskim imenom Winning Eleven, koji u narednim nastavcima postaje ESS Pro, to jest ESS Pro Evolution, to jest ESS Pro Evolution Soccer ili ti PES. FIFA i PES se već 19 godina bore za status najpopularnije i najprodavanije nogometne simulacije na tržištu. A kako Electronic Arts ima više novaca za ulaganje, kupuje više licenza, te s godinama ima pravo na korištenje imena gotovo svih liga. Također više ulažu u promociju, pa je zbog toga FIFA popularnija. No iako Konamijev PES nema sve licenze, ima puno bolji gameplay, te na nezasluženom drugom mjestu. No s godinama FIFA se popravlja. Uvelike zbog toga što kradu gameplay s PES-a, no i zato što puno ulažu u tehnologiju, pogotovo dolaskom novih konzola gdje prvi prelaze na novi engine, dok PES ostaje na starom. Razlike su vidljive i igračima, tako da je FIFA ovaj put zaista zaslužila prvo mjesto. Tijekom godina Electronic Arts je na tržište izbacio i simulaciju nogometnog menadžera i FIFA Street Soccera, te je na taj način stvorio vrlo uspješnu nogometnu trilogiju. No bez obzira na konkurenciju i razne optužbe za kršenje nečijih prava, ne samo u svojim nogometnim simulacijama, već i u ostalim igrama, Electronic Arts je i dalje zasluženo ili nezasluženo kralj sportskih igara. Pogledajte slične videe, lajkajte i šerajte ovaj, i ako još niste, pretplatite se na naš kanal.